domove zdravlja, svim testiranjem, ne učitelj pod nadzorom. Vlada Zrenjanin-Čadovskog kantona je u stalnom zasjedanju i evo danas smo imali jednu vanrednu sjednicu i jednu sjednicu koja je redovna. Na sjednicama smo razmatrali stanje i analizirali trenutnu situaciju na području Zrenjanin-Čadovskog kantona sa osvrtom posebno na Maglaj, a vezano za koronavirus. Također smo dali saglasnost za dodjelu jednog anesteziološkog uređaja kantonalnoj bolnici Zenca koji smo dobili u saradnji sa UNDP-em, a na osnovu potpisanog sporazuma o međusobnoj saradnji. Također smo usvojili odluku o rasporedu finansijskih sredstava, odnosno uplati finansijskih sredstava zdravstvenim ustanovama, tako da evo u što skorije vrijeme će doći do prebacivanja novčanih sredstava na račune zdravstvenih ustanova na području Zrenjanin-Čadovskog kantona. Također smo zadužili Institut za zdravlje i sigurnost hrane da provede obaveznu epidemiološku zaštitu, odnosno protiv epidemiološku zaštitu na području Zrenjanin-Čadovskog kantona u vremenskom periodu maj i august. I ono što je također važno istaknuti jeste da smo danas usvojili ponovo jednu u nizu odluka koje se odnose na odobravanje sredstava našoj privredi, a vezano za sufinansiranje plate za mjesec marta. Vlada je danas na prijedlog Ministarstva gospodarstva usvojila odluku, to je odluka broj 3, možemo reći, za subvenciju 50% minimalca za mjesec ožujak u iznosu od 46.690 km. Ona se odnosi na 230 uposlenika. Želim ovom prilikom da obavijestim i gospodarstvenike i javnost da je danas raspisan javni poziv za mjesec travanj gdje će Ministarstvo gospodarstva u 100%-tnom iznosu isplatiti minimalac, to jest 406 km. A što se tiče samog javnog poziva, želim ovom prilikom i da pošaljem poruku da ne misle gospodarstvenici da je javni poziv za treći mjesec, odnosno da je procedura sva završena. Nije završena procedura, obrađuje komisija ove pristigle prijave za treći mjesec, a za četvrti mjesec bit će rok trajanja javnog poziva 25 dana.